Ovo je tek dio ugođaja s noći muzeja u pulskim Svetim srcima. Cijeli je prostor bio veliko platno za projekciju fotografija Hasana Abdalganija. Tema ratna, 1914. s distance. Obišao sam nekoliko stotina groblja i skupio sam nekoliko stotina tisuća fotografija. Za ove velike fotografije koje vidite ovdje, to su fotografije sam odabrao baš da budu naši sugrađani iz Samonaričkog groblja. Postajući dio Abdalganijeve izložbe koja o Svetim srcima ostaje mjesec dana, fotografije s nadgrobnih spomenika omaž su upravo tim ljudima, ali i uspomena na trenutak povijesne prekretnice u kojoj su živjeli. Neki drugi, njihovi sugrađani, stoljeće kasnije s njima se upoznaju u noćnom obilasku muzeja i galerija. Možemo stvarno biti sretni što ne samo da možemo vidjeti dobre izložbe, nego možemo vidjeti izložbe koje su napravljene zajedno u suradnji nekoliko muzeja, izložbe su otvaranja su sinkronizirana, posjetitelji se usmjeravaju iz jednog muzeja u drugi. Tako se nakon povijesnog i pomorskog muzeja Istre, gdje je bila postavljena izložba o povijesti koturaljkanja u Puli, kretalo dalje. Muzej suvremene umjetnosti bio je samo još jedno u nizu mjesta koje je valjalo obići. Ovdje je postavljena izložba Tu smo četiri. Muzej suvremene umjetnosti Istre radio je godinama, u stvari tri puta je napravio veliku manifestaciju Tu smo, gdje je ukupno učestvovalo preko 400 umjetnika sa oko 600 radova. To je bilo bijenalno, međutim nestalo je i volje i novaca da se to napravi ponovo. Pa su za noć muzeja izloženi otkupljeni radovi s tri dosadašnje manifestacije. Uskoro se predstavlja katalog i film. U planu je i nekoliko novih izložbi. Radimo jednu veliku retrospektivu Bojana Šumanje koju smo dogovorili i sa Zagrebom, galerijom Klovićevi dvori i sa Rijekom, Muzejom moderne i suvremene umjetnosti sa Osijekom i još nekim institucijama u Hrvatskoj. Kako će se i koliko umjetnosti ovoj godini građanima ponuditi, predstaviti, izložiti, uglavnom nažalost ovisi o količini novca namijenjeno kulturi. Entuzijazma i publike, čulo se i u noći muzeja, ima dovoljno.